Dame i gospodo, kratka pauza i osmijeh prethodili su dugo najavljivanoj odluci dvodecenijskog premijera Crne Gore. želim također da vas obavijestim da sam donio odluku da podnesem ostavku na dužnost predsjednika vlade Crne Gore. Iz premijerske fotelje odlazi, kako je rekao, čiste savjesti i uzdignuta čela. Odluku je donio sam i na nju, tvrdi, niko nije uticao. Ova moja odluka nije iznenadna, niti ishitrena i nije donešena, kako to tvrde neodgovorni pojedinci, iz njima svojstvenih razloga, ni pod čijim pritiskom, niti iznutra, niti spolja. Đukanović do daljnjeg ostaje na čelu DPS-a, međutim, da li bi se ponovo mogao vratiti na neku državnu funkciju, ni on nije sam znao odgovoriti. Ja tvrdim da sam danas odlučio se povučem sa funkcije premijera, a šta će se događati 2013. godine, Bože zdravlja, vidjet ćemo. Ipak neće fotelja u kojoj je Đukanović bio skoro 20 godina dugo ostati sama. Imali smo sjednicu predsjednika i odlučili da glavnom odboru, koji će se održati danas poslije podne, predložimo doktora Igora Lukšića za mandatara za sastav nove vlade. Sa novim premijerom ni kabinet koji je Đukanović formirao neće ostati isti. Ja sam siguran da će sa novim mandatarom doći do personalnih promjena u vladi. I ne zato što je to gospodin Lukšić, nego bilo ko da je, kad se nađe u toj poziciji, ima svoje viđenje kadrovskih potencijala Crne Gore, vladajuće koalicije, partije iz koje potiče i da će, siguran sam, sastaviti tim za kojeg je uvjeren da će najbolje moći da odgovori izazovima budućeg vremena. Đukanović Lukšiću nasljeđe ostavlja 7 zahtjeva Evropske komisije, od kojih je jedan i borba protiv organizovanog kriminala. Novinare interesovalo da li postoji strah da i on sam, kao hrvatski premijer Ivo Sanader, bude krupna riba koju će Lukšić pustiti niz vodu. Ja želim da napustim državnu funkciju. Dakle, mirne savjesti za sve ono što sam radio u prethodnom periodu i lišen bilo kakve tjeskobe od potencijalnih pravnih procesa koji bi se mogli povesti u Crnoj Gori ili u bilo kojoj drugoj državi u vremenu. Nakon povlačenja, Đukanović se vraća biznisu koji je batalio prije 2 godine. Potpuno je logično, ću sada vratiti tome i da će to biti primarno polje mog biznis interesovanja. Kuda će me dalje odvesti biznis, vidjet ćemo. Uz prekide za vrijeme obavljanja funkcije predsjednika države i godinu dana pauze 2007. Đukanović je od 15. februara 1991. godine bio na čelu vlade Crne Gore.